Ja sam Larisa Cerić, više puta izabrana za najbolju sportskinju Bosne i Hercegovine, osvajačica dvije svjetske seniorske medalje i četiri evropske seniorske medalje. Završila sam edukacijski fakultet u Travniku, smjer opća kineziologija i ako Bog da planiram upisati i master studije, pa moram da kažem da sam jako zadovoljna znanjem koje sam stekla kroz svoje obrazovanje i jako sam zadovoljna i menadžmentom i stručnošću svih profesora. Tako da preporučam svima da koliko su mogućnosti da upišu edukacijski fakultet u Travniku i da prošire svoje znanje, jer znanje je najveće bogatstvo. Sportski pozdrav svim mojim prijateljima.